stožer. Da je mora imati puno jači stožer i da je mora inzistirati na nekim stvarima, ali nije mislio Karoglan, Zinedine Zidane može doći u Real i tražiti neke stvari. Mislio Karoglan, pogotovo nakon Istre, ne može. Nije ga se potrošilo. Ovo su jedini uvjeti na kojima on mogao dobiti šansu.